Ja kao župan i Ličko-senjska županija u stvari može stati iza projekta i svakoga pozitivnog u stvari investitora koji želi revitalizirati i razviti gospodarstvo u Lici, samim time i turističku ponudu. Tako da u stvari županija kao županija može u stvari lobistički u stvari potencirati i omogućiti investitorima da investiraju i da dignu u stvari i realiziraju projekte na području Ličko-senjske županije. Županija je već u prethodnim godinama znači dala suport projektu kroz izdavanje znači dozvola građevinskih za projekt, kroz drugo u stvari usklađivanjem prostornih planova, a ujedno znači i sada je u stvari, pošto se već dio projekta realizirao, naravno da i dalje stojimo iza toga projekta da se realizira na ovom području i naravno lobistički da stanemo iz svakog pozitivnog investitora, kako ovoga projekta, tako i ostalih projekata na području Ličko-senjske županije. Mi to volimo reći, imamo 70 ključeva od 70 kuća, otprilike pola su platnene, mi zovemo platnene kuće, jer to nisu tipični šatori koji ima svaka svoje, ima svoj džakuzi, podno grijanje, svoje kupaone, vrhunski luksuzne. A onda imamo drvene kuće koje su nešto veće. Znači, naša najmanja kuća je 40 kvadrata, a najveća je Teslina bila od 125, ove druge su preko 100 kvadrata, a onda imamo i 60 i 80 kvadrata kuće. Znači, sama veličina i okolica stvaraju taj luksuz koji je potreban za takav projekt, za takav resort. Mi ćemo zaposliti u sezoni 70 ljudi, 70-ak, imamo dva restorana, imamo recepciju sa dvoranom za posebne sastanke i vjenčanja, kao naravno profitni centar isto. Investicija do sad je potrošeno preko 10 milijuna eura, i dobar dio tih vrlo skupih radova su napravljeni. Budžet je bio, do jučer je bio 20 miliona, mi smo ga prebacili od onog prvoga, jer smo naletili na jednostavno na takvu vrstu i terena i problema da je taj budžet došao na 20 miliona i ta je konstrukcija bila zapravo do jučer zatvorena. Sa povećanjem cijena koje se dogodilo, u nekim slučajevima čak i preko 100%, recimo, te željezo je 80% poskupilo, lin 120, drvo 60%, mi smo, nažalost, se približili 25 miliona cifri i sad je tih 5 miliona je problem i iz zadnjeg razgovora sa Haborom, mislim da je Habor tu izgubio apetit za ovog trenutka da nas nastavi pratiti. Ja se nadam da to nije njihova finalna, neće biti njihova finalna odluka, jer studije koje smo mi napravili, radili su najbolji profesionalci koji se bave s tim, pokazuju da je projekt isplativ, da se u 9. godini vraća, da je 46% operativni profit, da je oko 30% EBITDA, znači da. Pa čak i ako se gledaju te cijene, što mi se čini da nisu dobro sagledane, vi ako uzmete da smo mi u početku sezone oko 250 eura ili 200 eura, pa ako to podijelite sa 4 koliko ljudi zna biti u kući, onda je to jedna vrlo pristupačna cijena. Pa i ako je 1000 eura, to je kuća sa dvije sobe, sa dvije kupone, sa salonom, pa ako je 1000 eura, to je 500 eura po osobi, to je toliko košta jedna vrlo skromna vila bilo gdje na Jadranu, da ne velim da u Zmijavcima košta vila bez batera sa bazenom 1000 eura dnevno. Moram biti vrlo iskren. Ovo mi je najteži projekt u mom životu. Ja više nemam puno vremena. Moj najveći problem je vrijeme. Ja sam u 75. godine. I kako u životu nikad nisam gubio, ni u sportu, ni u poslu, ni u 40 godina u Engleskoj, 53 godine sam u braku, ja ću ovaj projekt izgurat, pa taman da umro na njemu. Slažem se, evo, svi smo svjesni toga da Liku treba oživljavati. Isto tako i općina Lovinac, tako ako Bog da da se ovaj projekt realizira, evo, svi se nadamo da hoće, to će zaista biti oživljavanje evo, i Lovinca i cijele Ličko-senjske županije. Svjesni smo koliko je to dobro, svjesni smo dobrog položaja naše općine, koji je evo, na dva ulaza, odnosno izlaza sa autoceste, blizina mora je tu, tako da svaki turistički projekt na području
naše općine sigurno ima smisla, a ovaj zaista, evo, iz svega ovoga što smo danas vidjeli, mislim da nije potrebno puno govoriti. Kod vas, eto, ima nekih turističkih subjekata, neki su, nažalost, od vas dobili i poprilično povećanje plaćanja davanja, najmova i svega. Zašto se tako promijenila ta situacija prema, evo, nekakvim domaćim turističkim radnicima? Pa, to su realne cijene, evo. Ako, u ovim kriznim godinama? Pa, gledajte, evo, s obzirom da se radi... Za Lovinac. Za Lovinac, evo, radi se o većem, o velikom objektu, zapravo, za koji je prve godine najma cijena zaista bila simbolična i poticajna, i ova koja je sada utvrđena je isto tako realna, i smatramo, evo, da se može i dalje funkcionirati na takav način.